Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Ovo su vijesti Dubrovačke televizije, slijede najvažnije teme. Počinju prvi građevinski radovi na groblju Dubac. Mi ćemo naredni tjedan odobriti kredit 40 milijuna kuna za groblje Dubac. Gradsko vijeće odlučivaće o prodaji stanova u vlasništvu grada Dubrovnika. I mi smo zato da dio tih stanova ide u prodaju, sav prihod od prodaje stanova je opet namijenjen stambenom fondu. Jasno, već više puta na gradskom vijeću izjasnili da smo protiv prodaje gradskih stanova. Senat u prvom krugu izabrao novog rektora. Ja sam počašćen povjerenjem koje su mi kolege moje dali. Nisam se nadao da će se to dogoditi u prvom krugu. Srpnja na snagu će stupiti odluka o samoraspuštanju Hrvatskog sabora. Tako je odlučilo 137 zastupnika na jutrošnjoj sjednici. Protiv ove odluke glasalo je dvoje, a jedan zastupnik je bio suzdržan. Sa stupanjem ove odluke na snagu teku i rokovi za prijevremene parlamentarne izbore, koji se po Ustavu moraju održati najmanje 30, a najviše 60 dana od raspuštanja sabora. Dubrovački zastupnici Sanja Putica i Maro Kristić ovom će odlukom zabilježiti najkraći mandat u povijesti Hrvatskog sabora. Gradnja groblja na Dubcu krenula je potpisivanjem ugovora o izgradnji potpornih zidova u iznosu od 6 milijuna kuna, a u planu su i natječaji za izgradnju južnog potpornog zida, kao i pristupne ceste. Pravi fizički radovi vrijednosti 6 milijuna kuna počinju na groblju Dubac. Mi ćemo naredni tjedan odobriti kredit 40 milijuna kuna za groblje Dubac i što se tiče naših sugrađana možemo sa sigurnošću reći da ćemo krajem godine pozvati sve naše sugrađane u dogovoru sa bankama u gradu Dubrovniku da mogu platiti onih svojih otprilike 60 tisuća kuna ili nešto malo više za grobnice koje su sami izabrali. Na sljedećoj sjednici gradskog vijeća odlučivat će se o prodaji i najmu gradskih stanova. Zašto se prodaju i tko se tome protivi, saznajte u prilogu. Naši sugrađani različito su prihvatili informaciju o prodaji gradskih stanova. Ja mislim da grad ne bi trebao inače prodavati stvari, nego ih treba dobro valorizirati i na drugi način ih plasirati. Od nekakvih najmova, dugoročnijih, kratkoročnijih do, ne znam, koncesija, prenamjene, dakle koncesija za, ne znam, neki obrt, za nešto, ali ja prodavao apsolutno, ne bih ništa. Pa mislim da je u redu, ako je zadovoljena potreba za socijalnim, pa im ostalo više, onda je normalno da ih prodaju. Ni slučajno prodava stanove, nego treba podijeli jadni ljudima. A što je s onim, na primjer, zaštićenim stanarima i to? To se nikome ništa ne govori, je li? Prodaja i najam već neko vrijeme muče i dubrovački HDZ. Jasno, već više puta na gradskom vijeću izjasnili da smo protiv prodaje gradskih stanova. Držimo to nepotrebno, ali smo za donošenje odluke o najmu gradskih stanova, gdje želimo jasno definirati kriterije i da se jasno zna tko stoji u gradskim stanovima i po kojim kriterijima. Ne možete dobiti gradski stan, primjerice po socijalnoj osnovi i cijeli život, bez obzira na vaše imovinsko stanje, zadržati taj stan. Gradonačelnik obećava ovom odlukom riješiti baš taj problem, a o prodaji stanova razmišlja na sljedeći način. I mi smo zato da dio tih stanova ide u prodaju, sav prihod od prodaje stanova je opet namijenjen stambenom fondu. Zar nije bolje jedan stan za koji mi ne možemo dobiti mjesečno od možda 1000 kuna više, i to nam još onda brojni duguju i tih 1000 kuna, prodati za iznos od pola milijuna kuna i sa time desetke dubrovačkih, znači možemo sa takvim jednim stanom više od 30 dubrovačkih obitelji omogućiti da imaju kvalitetno podstanarstvo. Usprkos tome što bi ojačao stambeni fond, prođe li ova odluka ostaje za vidjeti kako će se gradska uprava snaći u potrazi za stanovima za cjelogodišnji najam koji u Dubrovniku polako prerastaju u legendu. Senat Sveučilišta u Dubrovniku u prvom krugu glasovanja izabrao je nasljednika dosadašnje rektorice Vesne Vrtiprah. Unatoč 4 kandidata, izbor nikad jednostavniji. Sve je bilo jasno već u prvom krugu. Na današnjoj 132. sjednici Senata Sveučilišta u Dubrovniku članovi Senata odabrali su profesora doktora znanosti Nikšu Buruma za novog rektora Sveučilišta u Dubrovniku u prvom krugu tajnim glasovanjem između 4 prijavljena kandidata. Njegov mandat započinje od 1. listopada 2016. Mandat traje 4 godine, dakle do 30.9.2020. godine. Dosadašnjem profesoru odjela za elektrotehniku i računarstvo izbor za novog rektora je ugodno iznenađenje. Ja sam počašćen povjerenjem koje su mi kolege moje dali. Nisam se nadao da će se to dogoditi u prvom krugu. Naime,
Svaki od kandidata koji se prijavio je imao jako dobar, jako lijepo napisan program i ugodno sam iznenađen što su me kolege izabrali u prvom krugu. U Dubrovačkom sveučilištu novi rektor vidi izniman znanstveni potencijal kojeg treba iskoristiti. Jedna velika šansa, recimo, našem sveučilištu da se u suradnji sa, da se više otvori svijetu i da u suradnji sa svjetski prepoznatim i prestižnim centrima razvije u stvari svoju znanstvenu djelatnost na najveći nivo. Sutra na prvi dan ljeta tradicionalno će se na Srđu održati rano jutarnji koncert čelistice Ane Rucner pod nazivom Pozdrav ljetu. Više u informativnom bloku kolegice Marte Vukadin. Dubrovački slikar, pomorski kapetan Stjepko Mamić na poziv odbora Udruženja francuskih umjetnika i njegovog pariškog mentora izlaže na narodnom salonu u sklopu Art and Capital koji se održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Francuske Republike, a u suradnju ministra kulture i komunikacije te predsjednika Udruženja nacionalnih muzeja Francuske. Prva smotra klapa u gradu Dubrovniku na otvorenom pod nazivom Tebi grade bijeli održala se ovog vikenda u ljetnom kinu Jadran i to u organizaciji kinematografa Dubrovnik. Uz ekranizaciju filma prezentirane su i brojne dubrovačke klape. Sutra 21. lipnja na prvi dan ljeta tradicionalno će se održati rano jutarnji koncert čelistice Ane Rucner pod nazivom Pozdrav ljetu na Srđu s početkom u 5 sati. Koncert je besplatan za sve posjetitelje, a organiziran je i prijevoz autobusima Libertasa. Uz Rucner ove godine nastupit će britanski pijanist Oliver Pool. Na Srđu će se obilježiti Svjetski dan glazbe. Zanima vas kako izgleda automoto scena u Hrvatskoj. Sutra navečer na programu Dubrovačke televizije pogledajte novu epizodu automoto magazina Shift. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Unatoč turističkoj sezoni, na Pilama se i dalje radi punom parom. Dolaskom lipnja u Dubrovniku prestaje većina građevinskih radova. Ove godine iznimka su Pile, iz gradske uprave kažu sljedeće. Pa radovi na samom nogostupu na Pilama, evo, napravili smo sve vrijednosti oko 470.000 kuna, izgleda prekrasno, reakcije naših sugrađana su pozitivne, tako da još na ovom malom dijelu ostaje kroz naredne dane da se završi i onda ćemo dobiti kompletan nogostup na području Pila. Postavlja se pitanje zašto radovi još uvijek traju. Ne radi se o početku radova, nego o samom završetku, tako da grad Dubrovnik je svima izlazio u susret onima koji su predali zahtjeve za završetak svojih radova, to je 5 do 10 dana nastavka od onoga 15.6. kada stupa na snagu zabrane svih radova. Recepcija grada očito je u fokusu komunalaca. Pa naravno, jer mi smo jedno gradilište punih 12 mjeseci, radi se tijekom zime, radi se tijekom ljeta i drago nam je da imamo takav proračun koji može osigurati radove punih 12 mjeseci. Konkretne informacije o ovom projektu ima savjetnik grada Dubrovnik. Znači, radi se popločenje završno ovoga stajališta za autobuse gdje staje šestica i osmica. Ukupno je otprilike će biti 250 kvadrata novoga kamenog pločnika, odnosno cijeli ovaj plato Pila od DM-a do Tihe ulice. Je što napravljen, što će biti ovaj tjedan je završeno, odnosno sutra planiramo završiti sve te radove do sutra do kraja dana. Vrijednost radova? Pa oko 450.000 kuna sa PDV. No, je li ovo moglo biti obavljeno ranije? Pa, da li je moglo, to je sad teško govoriti, jer znate da su u nama i proračun i usvajanje i izbor izvođača, tako da to je ta procedura koja se mora provesti i zadovoljiti. Građani imaju ponešto drugačije mišljenje. Ja bi više volao da je na jesen ili zima kad je, nego sad sezona, stranci, sestra radi u gradu, jako je guža velika. Je li vas ovo diskomoda isto? Pa čujete, smeta. I sestra isto, dobro što su stranci, da. Ali što je ali što su rado, ja bi isto na jesen to da radi se. Bilo bi ljepše da je prije. Bilo bi ne samo ljepše, nego i praktičnije. Jer je puno turista, svašta se tu događa. A mislim da to grad i može priuštiti. Tako da bilo bi bolje da je u predsezonu napravljeno definitivno. Pa ja mislim da se to moglo sve ove zime, jer je bilo lijepih dana da se to moglo napraviti na vrijeme. Prije sezone, a ne sa u srcu sezone. Bože, sačuvaj prije. Pa ovo, ja sam ponosan da se ovo sada radi u sred sezoni. Pa ovo je takav marketinški potez, genijalni naše gradske uprave i vijećnika, naravno tih pametnjakovića, u srcu sezone pokazivati strancima da mi radimo, da nismo besposleni, da imamo zaposlenih. Kamen, pa i onaj na Pilama, trpi sve.
Otvaranjem izložbe avangardnog umjetnika Berija Godarda započeo je Midsummer Scene Festival. Festival koji se u kratko vrijeme nametnuo kao vrijedna kulturna manifestacija ove godine krenuo izložbom u prostorijama Društva prijatelja Dubrovačke starine u Širokoj ulici. Pa evo, ovom izložbom otvaramo Midsummer Scene Festival, treću godinu zaredom. Barry Goddard je britanski umjetnik koji je i glazbenik i slikar i fotograf i bio je nam je prošle godine na Lovrincu, slikavao je našu prošlogodišnju predstavu i tu su nastale predivne fotografije i uz sve to on se zaljubio u Dubrovnik i stalno je bio po nekim ulicama, po zidinama, tražio nekakve motive i slikavao grad iz nekih možda drugih kuteva. Osim ovog, tijekom festivala održat će se brojna događanja. A mi smo u stvari počeli kao festival koji će imati kazališne predstave, ali smo vidjeli da možemo to upotpunjivati nekakvim drugim programom. Sa Simfonijskim orkestrom već drugu godinu surađujemo, tako u sklopu festivala imat ćemo i njihov koncert na Lovrincu, jer ljudi nemaju često priliku vidjeti orkestar na Lovrincu. Počeli smo suradnju s domom Marina Držića. Naši glumci će čitati dijelove iz Undamaroja na engleskom jeziku i najavit ćemo godinu Marina Držića koja je sljedeća 2017. Grad kao inspiracija nadahnuo je britanskog umjetnika. First inspiration I had when I got to Dubrovnik was... Prvo što me u Dubrovniku inspiriralo je kamen, ljepota i vibrantnost kamena koje su apsolutno predivne. Čini se kako reflektiraju ljude svojom toplinom. Moj djed je bio kameno klesar, pa kamen smatram važnim. Po njemu možete znati kakvi su ljudi. Čim sam otkrio Dubrovnik, zaljubio sam se. Važnosti kulturne suradnje Hrvatske i Velike Britanije svjestan je i počasni konzul u Dubrovniku. Naravno, bilo koje suradnje između Hrvatske i Velike Britanije su važno, jer... A gotovo kroz kulturu, ajmo reći, ovo je izložba, što ćemo gledati večeras on je britanski fotograf koji je slikao Dubrovnik, a vidi se da on ima strast, on ima taj feeling za grad i to je jako bitno, jel? Ova izložba ostaće otvorena do 6. srpnja. U vremenu kad većina mladih svoje slobodno vrijeme provodi na internetu, kulturno-umjetničko društvo Sveti Juraj Osojnik dokazalo je kako još uvijek ima onih koji uživaju u pjesmi i plesu svojih djedova. Peti mali festival folklora i baštine na Osojniku okupio je mnogobrojne najmlađe skupine kulturno-umjetničkih društava, ali ni publike nije nedostajalo. Evo, kroz ove aktivnosti Kuda, mali festival folklora i baštine, te naše priče iz Salačkih komina i te sve ostale priče koje Kud radi, možemo reći da smo zapravo poboljšala društvena situacija, to je zabavni život našega sela. Prije Kuda zapravo bilo je dosta onako oskudno, bili smo osuđeni na par puta godišnje druženje. Međutim, sada sa našim Kudom i sa svim ovim aktivnostima, seljani, mještani i naši prijatelji su aktivirani, ono što se kaže, na dnevnoj bazi. Osim domaćih društava, na festivalu su sudjelovali gosti iz Bosne i Hercegovine i Makedonije. Inače, mi s našim ansamblom već radimo preko 10-15 godina, nego ima taj naš makedonski folklor koji u njega ima svega i svačega. Tako reći, imamo nošnju koja datira iz dalekih vremena. Negujemo ovaj folklor, ova naša tradicija koja iskreno volimo, živimo za ovu tradiciju i bi željeli i vi da budete nekad naši gosti kad budemo imali takvu lepu priliku. Događaj je imao i humanitarnu notu. Prikupljena sredstva ići će za pomoć Ante Joviću, dječaku koji je jedini san samostalno prohodati. Bilo je to sve u vijestima Dubrovačke televizije. Poštovani gledatelji, ostanite i dalje uz nas, slijedi vremenska prognoza, a do sutra srdačan pozdrav!